uvijek je to na neki način stres, zato što je odgovornost. Mislim, znači, radiš reprezentaciju, nema ništa iznad toga, realno. Uvijek imaš, naravno, odgovornost prema gledateljima, prema samom sebi, naravno. Sve ti to dolazi nakon ove super uzbudljive, nikad napetije HNL sezone, gdje okay. Praktički... Moramo razlučiti. Ti kad nešto radiš, ti nikad nećeš pogoditi ukus svih ljudi. I ni ne trebaš. Čemu? Mislim, pa ne radiš to na način da... Dobro, kad radiš epku, moraš ići mainstream. Moraš, jer očekuješ da gledaju ljudi koji inače ne gledaju nogomet. Tako, upravo to. Jer ovi ljudi koji gledaju nogomet će tu generalno biti. Kao smo govorili 2019. Ono, Bože, možemo li vjerovati da smo tako bezbolno riješili Mančin odlazak? Ne? Nažalost, 2022. su neke stvari promijenile. Mislim da Lovro Majer zaslužuje definitivno tu priliku i baš me onako intrigira. Ću reći, najzahtjevnije u nogometu generalno i prije, a pogotovo danas, je ta igra među linijama. Ti imaš tu puno igrača, sam si sad rekao i Brekala, Lovro koji luta od desne strane prema sredini do skroz prema naprijed. Ja. Nakon što smo završili sam ga pitao, di u Ren, di u Francusku je ono, naš, ono, to je liga koja je ono, možda i najzahtjevnija fizički. Rekao, ne brini, izložili su mi ovoga cijeli projekt i bit će to. Tako da sama formacija, što će ti sami treneri milion puta reći, zapravo totalno nebitna. Samo je nađi taj nekakav, te nekakve automatizacije u igri u nekakvoj hibridnoj formaciji koja na onoj grafici izađe kak izađe. Mora ti se poklopiti u životu. Nije nogomet ništa drugačije nego samo dio društva, dio života. Svi to mi dobro znamo i naši. Utakmicu gdje mi recimo Pjaca šalje poruku koji nije u kadru reprezentacije vis-a-vis svega. Kaj copraš? Jer sam završio s tim da dobro, nije ono što smo željeli vidjeti u prvih 45 minuta, ali ajmo biti pozitivni, dobit ćemo mi ovo sigurno sa više golova razlike. Ono što je bitno, dobio si jako dobre nove igrače. To je recimo nešto što... To je najvažnija stvar. Najvažnija stvar, apsolutno lako sad jesi ti u Ligi A i Ligi B, ali dobio si stvarno ozbiljne igrače i ti kad realno pogledaš tebi sad, ovaj kadar tebi oči Katara izgleda tako da fakat možeš otići sa dosta optimizmom tamo. Za favorit, ha gledaj, mislim, vjerojatno će ti ono, ja ne znam, pretpostavljam da nisam gledao Brazilije, vjerojatno prvi favorit. Yeah. Jel? Da. Očekuješ da ćeš ono Maroko i Kanadu dobiti, da ćeš onda igrati u zadnjem kolu, ono, manje više rivijalku s Belgijom. Za prvo mjesto je sad, da,